poštovani gledatelji, vrijeme je za novo zagrijavanje. Iza nas su prve utakmice nakon zimske stanke, Var je postao sastavni dio HNL-a, a sada se okrećemo 21. kolu u dvobojima zakazanim za petak, subotu i nedjelju. Odmah na početku bacit ćemo kratko pogled na parove. Kolo otvaramo u petak izravnim prijenosom derbija Začelja između Istre i Varaždina, zatim u subotu slijede utakmice između Osijeka i Intera, te Hajduka i Lokomotive. Rijeka i Slaven Belupo otvaraju nedjeljni program, a kolo završavamo na Maksimiru utakmicom između Dinama i Gorice. Dinamo s okruglih 50 bodova i dalje drži veliku prednost ispred drugoplasiranog Hajduka, razlika je plus 12. Osijek i Rijeka su na 34, a Lokomotiva eventualnom pobjedom može dodatno zakomplicirati borbu za treće mjesto. Gorica s bodom manje i dalje sanja o Europi i ne treba previše brinuti o sedmoplasiranom Belupu koji ima 12 bodova manje. Velika borba vodit će se za ostanak jer Inter je na 16, dok su Istra i Varaždin na posljednja dva mjesta s po 12 bodova. Na ljestvici najboljih strijelaca na prvom je mjestu Mirko Marić iz Osijeka s 14 pogodaka, 3 više od Mislava Oršića. Mio Caktaš sada ima 9, čime se odvojio od ostatka družine s 8 golova. To su Tomić, Kastrati, Lovrić, Krstanović, Čolak i Serdero. Krenut ćemo s utakmicom koju ćete moći pratiti u izravnom prijenosu na HNTV-u. Stari prijatelji iz kvalifikacija za popunu prve HNL opet će se naći na istom terenu. Istra dočekuje Varaždin s nadom da će prekinuti dugi post bez pobjede još od trećeg kola. Nadala se Istra tomu i u prošlom kolu jer protiv Intera opisala je svoju prvu pobjedu sezone. Međutim, Zaprešićani im nisu dali priliku, nanijeli su Puležanima 12. poraz ove sezone. Trener Ivan Prelec nije skrivao nezadovoljstvo. Naravno da nismo tako priželjkivali ulazak u drugi dio prvenstva. Vidio sam tako da je Inter iz prva dva šuta po golu zabio dva gola i tu se utakmica slomila. Prošlu set loptu za bijeg s dna Istra nije iskoristila. Sada se nudi druga u nizu za odmor od stresa koje nosi podjela bodova s posljednjim Varaždinom. Druga i za sad posljednja pobjeda stigla je 3. kolovoza kada su sa 3-1 bili bolji od ovotjednog protivnika, a u posljednjih 5 utakmica od mogućih 15 nisu osvojili ni jedan bod. Još jedna utakmica koja je bitnija od drugih jer je protiv direktnog konkurenta i eto prilika za nas da se izvadimo iz ove situacije. Varaždin je proljetni dio otvorio utakmicom protiv Hajduka. Očekivana pobjeda Splićana od 3-0 nije previše iznenadila Luku Bonačića. Prije svega treba čestitati Hajduku na sasvim zasluženoj pobjedi. Znali smo sve, tamo smo i pripremali ovih zadnjih 7 dana, će Hajduk doći, traži 3 boda, mora, novi je trener. Postavili su se autoritarno i ja sam očekivao da ćemo biti kudi kamo bolje posloženi, odnosno da ćemo više to bolje parirati. Varaždin je kao i Istra na 2 pobjede. Prva je bila možda i najšokantnija, 1-0 protiv Dinama, a istim rezultatom u sklopu 12. kola pobijedili su baš Istru. Radi se o momčadi koja je ove sezone uzimala bodove momčadima iz gornjeg doma prvenstvene ljestvice, a Luka Bonačić kratko se osvrnuo na utakmicu 21. kola. Nama ostaje sad sljedeća utakmica da pokušamo ispraviti, odnosno da se pokušamo izvaditi na ovom. Subotu otvaramo utakmicom Osijeka i Intera. Osijek je proljetni dio započeo u Gorici, mreže su mirovale, vratari su bili na visini zadatka, a nešto više od 1800 gledatelja na tribinama ostalo je zakinuto za pogotke. Došli smo po 3 boda, na kraju smo zadovoljni sa bodom, mislim da je realna podjela bodova, imali smo laganu inicijativu ili sam ja to barem tako vidio, nismo uspjeli to materializirati, pogotovo prvo poluvrijeme. U 3 međusobna ovosezonska susreta protiv Intera Osijek je slavio 2 puta, jednom u prvenstvu, jednom u kupu, a u 12. kolu Osijek je tek u sudačkoj nadoknadi stigao do boda. Osijek je u ulozi favorita, svjestan je i toga sam Ivica Kulešević. Isto jedna vrlo bitna utakmica kako za nas, tako i za njih. Naravno da očekujem dobru igru svoje momčadi, ali bodove nismo ubilježili unaprijed, niti protiv njih, niti protiv bilo koga drugoga. Gledao sam ih prvu utakmicu, dosta dobro su izgledali. Imaju svoje ambicije, sigurno i adute, ali mislim da se na toj utakmici ipak nas pita. Debi crnogorskog stratega Željka Petrovića na klupi Zaprešićana nije mogao proći bolje. 2-0 pobjeda protiv Istre te bijeg na plus 4 od Varaždina i Istre. Veoma važna utakmica, prva ovdje kući, 3 boda, to je danas bilo najvažnije za nas i mislim da smo mi naš cilj danas ostvarili. Iako nisam u potpunosti zadovoljan sa našom igrom, jer mislim sa malo pametnijom igrom mogli smo pogotovo u drugo poluvrijeme da iskontriramo 3-4 puta i možda da zabijemo još koji gol. Manjak igračkog kadra definitivno će predstavljati problem Interu u utakmici protiv Osijeka. Trener Petrović nekoliko je puta kazao da u utakmici protiv Istre nisu pokazali sve što su pripremili. Te nam ostaje za vidjeti što mogu protiv Osijeka momčadi protiv koje su posljednji puta slavili u svibnju 2018.
Hajduk je pod novim starim trenerom Igorom Tudorom lakoćom prešao preko posljednje momčadi prvenstva. 3-0 pobjeda protiv Varaždina, njihova tek druga gostujuća sezone uz ne svakidašnja tri kaznena udarca. Prva je utakmica, nove su stvari koje smo radili, tako da onako baš sam zadovoljan, osim ta tri gola, bilo još 4-5 situacija smo mogli, da je bio bolji teren, mislim da bi to bilo i bolje. Drago mi je zbog golova koji su igrači dali, drago mi je zbog VAR-a, odličan VAR, čestitan i njima. Hajduk je pobijedio Varaždin, no sada ih očekuje puno ozbiljniji protivnik Lokomotiva, momčad koji su u kolovozu izdominirali sa 3-0. Lokomotiva teško da je mogla zamisliti bolji ulazak u proljetni dio. Pobjeda protiv Rijeke uz dva pogotka Kastratija mogla bi biti važan faktor u psihološkoj pripremi igrača za utakmicu protiv Hajduka. Mislim, sretan sam i zadovoljan, mislim da smo apsolutno zasluženo pobijedili. Imali smo pregrš šans i prvo i drugo poluvrijeme, iskontrolirali utakmicu, dobro smo izgledali u polju i u posjedu i u tranzicijama i u kontrama. Stvarno jednostavno nema nikakvu zamjerku za ovu pobjedu. Definitivno težak start za Lokose. Prva prepreka je riješena, a pobjedom protiv Hajduka mogli bi napraviti pravu pomutnju u borbi za Europu. Osijek i Rijeka imaju 3 boda više, a Hajduk 7. Možemo slobodno reći, pred nama je derbi kola. Rijeka je znala što ih čeka pri povratku u proljetni dio. U 9 dana 3 utakmice, a start nije bio dobar. Poraz od Lokomotive dodatan je minus za ekipu Simona Rožmana, pred kojim je izrazito težak tjedan. Bilo je puno problema, puno nekih, ajmo reći, tehničkih greški. Tako da, ali nema sad plakanja, već u sredu nova utakmica. Možda čak na kraju smo se malo vratili, imali neku nadu, ali stvarno nismo danas izgledali kako bi željeli i nema tu šta, nego je u sredu nova utakmica, idemo dalje. Nakon poraza od Lokomotive prošli su polufinale kupa preko Dinama, a u nedjelju ih čeka Slaven Belupo. Možda i najlakši protivnik od ta tri ove sezone, Rijeka ima 2 pobjede u 2 susreta, no pitanje koje se nameće u ovom trenutku je koliko će snage biti u igračima Simona Rožmana, kao i čime će raspolagati. I Slaven Belupo je izgubio u prošlome kolu. Dinamo je bio bolji sa 2-0, no trener Koprivničana Tomislav Stipić nije bio nezadovoljan prikazanim. Zadovoljan jesam, jer protiv ovakve ekipe Dinamove, koja je u najboljem sastavu došla ovdje, mislim ravnopravno prvo poluvrijeme, drugo je malo bilo kao stolni tenis tamo vamo, otvorena igra, mi smo napadali. Prvo Dinamo, sada Rijeka, pa onda Hajduk. 3 utakmice u kojima će svaki bod biti bitan s obzirom na to da Inter sada ima 2 boda manje, a već u ovome kolu Istra ili Varaždin mogu doći na -3 od Belupa. Radi se o opasnoj ekipi koja svakome može uzeti bodove, a i trener Nenad Bjelica epitetima je ukrasio igru Koprivničana. Vidjet ćete, ova Slaven Belupo je dobra ekipa i svi će imati problema sa njima. Oni su dosta mirni na lopti, dosta rizikuju, imaju igrače u sredini terena koji znaju igrati nogomet, 2 napadača, vrlo opasna, tako da ja vjerujem da će svi protivnici njihovi imati problema sa njima. Kolo ćemo zatvoriti utakmicom Dinama i Gorice. Ivanušec i Petković donijeli su nova 3 boda modrima, pobjeda protiv Slaven Belupa 2-0, a u prvoj prvenstvenoj utakmici bez Danija Olma trener Nenad Bjelica nije bio zabrinut za budućnost. Mislim da su danas sva trojica koja mogu zamijeniti Danija odigrali odlično. Ivanušec i Gojak i Lovro Majer kad je ušao, vrlo zapažen, tako da nema brige za budućnost Dinama. Ispadanje iz kupa od Rijeke, a 4 dana poslije Gorica. Od ulaska Gorice u prvu ligu Dinamo ima 6 pobjeda u 6 odigranih susreta. Nikada Gorica nije bila laka prepreka, no statistika je ipak na strani prve momčadi prvenstva. Gorica se vratila u prvenstvo remijem s Osijekom u utakmici bez pogodaka, a ponekad je najbolje pustiti da onaj koji najviše zna, trener Gorice Sergej Jakirović, najavi utakmicu s Dinamom. 6 puta smo igrali, nismo nijednom uzeli ni boda, ništa, uvijek kao i u Maksimir idemo probati nešto ušičariti. Naravno da ćemo morati biti na visini zadatka, Dinamo je naša najbolja momčad, prvi su na ljestvici i oni to lakoćom rješavaju. Vidjet ćemo, imamo 7 dana fore da te utakmice odmoriti se, dobro pripremiti se, pa šta Bog da. Ponavljanje je majka znanja, pa ćemo tako još jednom proći kroz parove 21. kola. Prva utakmica igra se u petak od 18 sati u programu HNTV-a, susret između Istre i Varaždina. Osijek i Inter su u subotu u 15 sati, a Hajduk i Lokomotiva zatvaraju subotni program od 17.30. Zadnji dan u tjednu počinjemo dvobojem između Rijeke i Slavena, a kolo završavamo utakmicom između Dinama i Gorice. Stigli smo do kraja zagrijavanja. Proljeće se vratilo, ali ne samo u prvenstvu. Očekuje se lijepo vrijeme tijekom vikenda, a dodatno će nam ga uljepšati novih 5 utakmica najbolje nogometne lige u Hrvatskoj.